Pomaže Bog, dobrodošli na kanal Branimo Svetinje, lajkujte video kako biste nas podržali u našem radu hvala. Svi kažu da veruju u jednakost. No, šta to znači u praksi? Da li jednakost znači da bi zakon trebalo da se primenjuje na svakoga podjednako? Ili, pak, jednakost znači da bi ishod trebalo da bude jednak za svakoga, Ove dve verzije jednakosti ne samo da su različite, već one stoje u suprotnosti jedna drugoj. Jednakost primjene zakona, ili formalna jednakost, znači da se pravila i standardi odnose na sve podjednako i da svi podležu zakonu podjednako. Prema formalnoj jednakosti, pravda bi trebalo da bude slepa, kako se to do sada govorilo. To znači da zakon ne bi trebalo da interesuje da li je neko bogat ili siromašan, crn ili beo, muškarac ili žena. Zakon ne bi trebalo da uzima u obzir lične karakteristike i trebalo bi da tretira ljude svakoga pona osob, kao individue, osobe, a ne kao članove grupa. Dakle, zakon ne bi trebalo da se interesuje o tome ko si. Suprotno ovome, jednakost ishoda ili substantivna jednakost ne znači jednak tretman ljudi kao pojedinaca, već izisukuje drugačije tretiranje kako bi se postigao jednak ishod. Prema ovoj teoriji, Pravda ne bi trebalo da bude slepa, već treba da istraži grupnu pripadnost. Zakon ne bi trebalo da tretira ljude na isti način, već treba da pravi razliku na osnovu grupne pripadnosti i shodno tome se prilagođava kako bi uzimao u obzir grupne prednosti i mane. Ove dve vrste jednakosti su nespojive i ne mogu da postoje jedna uz drugu. Zakon ne može da primenjuje ista pravila za sve i da u isto vrijeme primenjuje različita pravila za različite ljude. Ukoliko kažemo da zakon mora da se primenjuje podjednako za sve, onda je jednakost ishoda nemoguća. Ukoliko ustvrdimo da bi svi trebalo da postignu isti stepen uspeha, onda ista pravila i standardi ne mogu biti primenjeni. Mora biti ili jedno ili drugo. Gde je cilj jednakost ishoda, tu sud uzima u obzir da li će nekim ljudima biti teže da ispune uslove u odnosu na druge. primer, Pravilo može da zahteva da svi dobrovoljci u vojsci moraju biti sposobni da trče 3 km za manje od 10 minuta pod punom ratnom opremom. To pravilo uspostavlja opšte pravilo za sve vojne dobrovoljce i ispunjava uslove za jednakost mogućnosti. Međutim, ako prosečan muškarac trči brže od prosečne žene, to pravilo ne odgovara zahtevima jednakosti ishoda, jer kao grupa žene će imati veći izazov da ispune uslov od muškaraca. Zakon o rodnoj ravnopravnosti na izgled predstavlja pravo na jednakost mogućnosti, formalnu jednakost. Tako se već u prvom članu navodi, mere za ostvarivanje i unapređivanje rodne ravnopravnosti podrazumevaju stvaranje jednakih mogućnosti za učešće i ravnopravan tretman žena i muškaraca u oblasti rada, zapošljavanja i samozapošljavanja. Međutim, već u trećem članu ovaj zakon pokušava da spoji nespojivo, Rodna ravnopravnost podrazumeva jednaka prava, odgovornosti i mogućnosti, ravnomerno učešće i uravnoteženu zastupljenost žena i muškaraca u svim oblastima društvenog života. Dakle, jednake mogućnosti, jednakost mogućnosti i uravnotežena zastupljenost, jednakost ishoda, potiru jedna drugu. Ne može se reći da će najkvalifikovaniji kandidati biti izabrani na nekom konkursu i u isto vrijeme tvrditi da će u ishodu konkursa ravnomjerno biti zastupljeni i žene i muškarci. Zatim, u članu 4. Zakon pominje diskriminaciju i pojašnjava da neposredna diskriminacija na osnovu pola, polnih karakteristika, odnosno roda, postoji ako se lice ili grupa lica stavljaju ili su stavljeni u nepovoljni položaj ili bi mogli biti stavljeni u nepovoljni položaj. A posredna diskriminacija na osnovu pola, polnih karakteristika odnosno roda, postoji ako, na neutralna odredba, kriterijum ili praksa, lice ili grupu lica stavlja ili bi mogla staviti zbog njihovog pola, polnih karakteristika odnosno roda u nepovoljan položaj u poređenju sa drugim licima u istoj ili sličnoj situaciji. Osim ako je to objektivno opravdano zakonitim ciljem, a sredstva za postizanje tog cilja su primjerena i nužna i ovde, na izgled, zakon garantuje pravo na formalnu jednakost. Dakle, oba pola bi trebalo da imaju isti tretman. Međutim, problem je što sami autori zakona kažu da oni ne misle da oba pola treba da imaju isti tretman. Prema njima, ova odredba nema za cilj da garantuje formalnu jednakost među polovima, već naprotiv, jednakost ishoda. Dakle, jedan pol, onaj koji je ugrožen, mora da bude povlašćen u odnosu na drugi. Pri svemu tome tome ostaje nejasno ko dodeljuje statuse ugroženih i nadmoćnih. Substantivna jednakost, jednakost ishoda, pravi neke ljude više jednakim od drugih. Rodno osjetljiv jezik, Najveći stručnjaci i najveći autoriteti srpske lingvistike već su izneli svoja ekspertska mišljenja i detaljno ukazali na to koliko je duhu srpskog jezika stran pojam takozvanog rodno osetljivog jezika, Detaljna i ozbiljna mišljenja srpskih lingvista su više nego dovoljna da se uvidi koliko je ovaj zakon u najmanju ruku promašaj, pucanju prazno. No, očigledno da je posredi nešto više od onoga za šta se ovaj zakon predstavlja u javnosti. Na zapadu je snimljena serija Tudors. Priča o kralju Henryu 18. u jednoj epizodi, kralj je osudio Tomasa Mora na smrt zbog njegovog odbijanja da kaže da je kralj poglavar crkve engleske. Mor u zatvorskoj ćeliji čeka svoje pogubljenje, a njegov prijatelj dolazi da ga moli da izgovori ono što kralj od njega zahteva. Mor mu je odgovorio da on to ne može da uradi jer ne veruje da je to istina. U ogorčenju, prijatelj mu kaže ne moraš da veruješ, samo treba da izgovoriš. Kada neko stavi ljudski razum pred takavo kalkulisanje, to znači da je pod čizmom tiranina. Tomas Mori izgubio glavu. Zakon o rodnoj ravnopravnosti ne kaže da celokupno srpsko društvo treba da veruje u ispravnost jezičkih i društvenih promjena, ali kaže da mora da ih izgovara i prihvati, a konačno i da promeni svest. Ako to ne učini, možda neće biti skidane glave, ali na primjer novinari bi mogli da ostanu bez posla. A svi će biti podložni kazni koji sud odredi u zavisnosti od veličine prestupa od 5 do 500 hiljada dinara. Dakle, radi se o prinudnom govoru, odnosno o fenomenu kada država menja jezik i nameće građanima društvene izmene na osnovu sile zakona. A to se do sada smatralo nezamislivim u savremenim demokratskim društvima, naročito onim koje imaju i pamte loše iskustva pod totalitarnim režimima. Nažalost, veliki deo istorije srpskog društva je ispisan pod totalitarnim režimima. No, nadamo se da ne prihvatamo takve sisteme sad već po navici. Već da, pamteći i imajući iskustva, prepoznajemo simptome i predupređujemo katastrofu. Svakako, prinudni govor je bio prisutan i ranije, na primjer, oznake na paklicama cigareta, takse, izveštaji, ali ovo je daleko gore. Ovde se radi o političkom, šta više ideološkom mišljenju koje se zakonom nameće građanima. Na taj način se uspostavlja progresivna ideologija kao društvena norma. Pojašnjenja radi, ovde ne sugerišemo da bi država trebalo da nameće neku drugu ideologiju. Upravo suprotno, država ne bi trebalo da nameće ni jednu ideologiju zakonski, što znači, silom. Država bi trebalo da bude potpuno neutralna i nepristrasna po pitnju političkih i ideoloških mišljenja. Ali, autori ovoga zakona ne tumače zakon iz neutralne pozicije. Tako, zakon govori na U članu 25 o politici jednakih mogućnosti, a već u članu 26 objašnjava da je cilj zakona uravnotežena zastupljenost polova, što znači upravo jednakost ishoda. Zatim opet... U članu 27 govori se o obezbeđivanju jednakih mogućnosti pripadnika određenih interesnih grupa, ali odmah u nastavku navodi čitav niz slučajeva u kojima je moguće praviti diskriminaciju. Razliku među pojedincima ili pripadnicima ugroženih grupa da bi se postigao željeni ishod. Sam zakon, dakle, je napisan tako da ga je nemoguće neutralno primeniti. A još je opasnije to što je definisan na takav način da samo mali broj privilegovanih ljudi ima pravo da protumači i konačnu reč o tome ko je ugrožen. Ako privilegovan i šta zakon zaista znači? Naravno, kada je reč o jednakosti, niko pri zdravom razumu ne bi mogao da bude protiv jednakih mogućnosti i podsticanja najkvalifikovanijih muškaraca i žena za posao. Podsticanje najsposobnijih i najkvalifikovanijih žena i muškaraca doprinosi napretku društva. Nasuprot tome, uravnotežena zastupljenost ograničava društvo u svakom smislu. Zanimljiv podatak je da su psiholozi sproveli naučni eksperiment odnosno pokušaj stvaranja takozvanog egalitarnog društva u skandinavskim zemljama. Egalitarno društvo podrazumeva potpunu jednakost među polovima. Ali ono što je naučno pokazano jeste da što su veću slobodu za izbor imala oba pola, to su razlike među polovima bile veće i izraženije. Razlog za to, ispostavilo se, bile su različite prirodne sklonosti koje dva pola imaju prema određenim pozivima i poslovima. S tim u vezi, ne možemo da ne primijetimo i to da još nismo čuli da ideološki aktivisti traže jednaku zastupljenost u rudnicima, na građevinskim poslovima, na ratnim frontovima i slično. Pa, čak i takozvani, Zakon o rodnoj ravnopravnosti slovom jednim ne pominje ravnopravnost i jednaku zastupljenost u svim segmentima društva, već isključivo u segmentima politike i rukovodstva, dakle vlasti i moći. Naravno, ovim ni u kom slučaju ne želimo da kažemo da žene, ili pak muškarci, ne bi trebalo da budu na najvišim pozicijama. Naprotiv, smatramo da bi, kao i do sada, Oba pola trebalo da imaju istu mogućnost da budu i poslanici i ministri i premijeri i predsjednici. Za to u Srbiji do sada nije trebao ovakav zakon, jer to u Srbiji i nije bilo pitanje. Samo bi, po mom skromnom mišljenju, ipak trebalo staviti u prvi plan sposobnost kandidata, jednakost mogućnosti, posebno na tako važnim mestima, umjesto stavljanja u prvi plan uravnoteženu zastupljenost ili pripadnost nekoj ugroženoj grupi, jednakost ishoda. Ove dvije jednakosti su suprotstavljene jedna drugoj i nikako ne mogu biti zajedno u istom zakonu. Ali svakoko društvu misli dobro i koje pri zdravom razumu, svakako da želi da najvažnije odluke u ime društva donose najsposobniji političari, muškarci i žene, da decu uče najbolji profesori, muškarci i žene, da ga leče najsposobniji lekari, muškarci i žene, da ga prevoze najbolji vozači i piloti, muškarci i žene, da sluša najbolje muzičare muškarce i žene. Da čita i sluša najbolje izveštaje najboljih novinara, muškaraca i žena, da gleda najbolje sportiste, muškarce i žene i tako dalje. Ali, stavljajući pripadnost ugroženoj grupi u prvi plan, pa još kroz zakon, može da znači samo to da najsposobnija ili najkvalifikovanija osoba više neće imati garantovan posao. Bojim se da će se to tek pokazati kao ogroman problem za društvo. Umesto da se podstiče kvalitet, Nažalost, kroz ovaj i slične zakone podstiče se samo osjećaj duboke podeljenosti društva, sa jedne strane ugroženih grupica, a sa druge ugnjetavača. Ideologija koja se nameće kroz ovaj i slične zakone predstavlja društvo kao duboko diskriminatorno, jer je uvek neko ugrožen, a mlade generacije stasavaju u svijest da su ljudi suštinski surovi i da je čovek čoveku u stvari problem. Nažalost, od takvih generacija ne možemo očekivati da imaju ni poštovanje. A kamoli ljubavi prema svom okruženju i svome bližnjem, a posljedice mogu biti nesagledive. Donesen je zakon o navodnoj ravnopravnosti, koji u stvari samo diskriminiše i pravi dubok jaz u društvu. Ovo nije jedina izmena zakona u tom pravcu. Ova ideologija se već raširila. Profesori, lekari, novinari, korisnici državne kase, svi moraju da se usklade sa datom ideologijom ili će biti prokaženi ne moraju u to da veruju ali moraju tako da govore pisali smo ranije o pojmovima socijalna ili društvena pravda ili kritička teorija društva i kako se zloupotrebljavaju pojmovi niti socijalna ili društvena pravda ima za cilj pravdu koja se odnosi na svakoga podjednako niti kritička teorija društva ima za cilj kritičko razmišljanje društva ovo je primjena sirove moći koja se dešava pred našim očima ovo je način na koji društva skliznu u mrak ukoliko ovaj i slični zakoni zažive u društvu treba biti zabrinut